Hrvatska bratovština Bokeljska mornarica 809 Zagreb, Nacionalna sveučilišna knjižnica i Napretkov kulturni centar organizirali su u Napretkovom kulturnom centru predstavljanje knjige Kulturalno pamćenje, ogledi o hrvatskoj kulturi i književnosti Boke, autorice Vande Babić. Ovo djelo u nakladi krovne organizacije Hrvata u Crnoj Gori, Hrvatskog nacionalnog vijeća Crne Gore, donosi nov način iščitavanja starije kulturne književne povijesti Boke Kotorske. Više spaja prostore kao što su Boka i Crna Gora, usustavljuje ih, odnosno stavlja hrvatsku književnost, konačno Boke, u sustav cjelokupne hrvatske književne baštine, ali jednako je stavlja i u okvire književnosti Crne Gore. U ovoj knjizi nalaze se i najstarija pamćenja koja su povezana s hrvatskim narodom u Crnoj Gori, kao što je pasionska baština, bugarštice, bokeljska mornarica, a pokazuje i kako su preporodne novine poput Danice Hrvatske u svoje vrijeme pisale o Boki. Vanda Babić, profesorica sveučilišta u Zadru, napisala je više knjiga o književnosti Boke Kotorske. A ova rođena Bokeljka, iako je živjela u Boki samo prve 3 godine života, nakon čega se preselila u Splita, nakon toga u Zadar, i dalje Boku Kotorsku nosi u srcu. Ona joj je kao majka iz čijeg se naručja ne može istrgnuti. Boku ne mogu zaboraviti jer naprosto Boka živi u meni. Ja sam podrijetlom iz Boke, Boka je čarovan zaljev koji ne mogu zaboraviti ni oni koji ga prvi put vide, a nekmoli ja koja sam poniknula iz njega. U Boki sada živi samo oko 6000 Hrvata i njihov broj je nažalost u opadanju, ali ipak postoji jedna dobra stvar. Od 2006. godine, kada je Crna Gora postala neovisna država, položaj Hrvata u Boki je neusporedivo bolji. Tada su Hrvati ostvarili sva svoja prava i ravnopravni smo narod u Crnoj Gori od temeljnih zakonskih okvira, od Ustava Crne Gore gdje smo upisani kao autohtoni narod, gdje je hrvatski jezik u službenoj uporabi u Crnoj Gori, do svih drugih institucija koje pokrivaju Hrvati ispred svojih imamo čak ispred svoje političke stranke na lokalnoj razini do najvećih mjesta u državi. Boka Kotorska je duhovni i etnički prostor hrvatskoga naroda, a državno pravni je Crne Gore. Tim ne smijemo imati problema i mi koji smo organizirani dio hrvatske zajednice zaista i nemamo s tim problema. Mi sada živimo u Crnoj Gori, u granicama Crne Gore, ali gledajte, od 7 svetaca i blaženika koji su upisani u našoj prvostolnici u katedrali, 3 su iz Boke. Sveti Leopold Bogdan Nandić, blažena Ozana i blaženi Gracija Samula. Znači, to je duhovni prostor hrvatskog naroda. Znači, nesporno je, dokazivo činjenicama i neoborivo je. Boka Kotorska je bila dio Dalmacije sve do 945. godine. Dapače, ona je doista napučena bila Hrvatima i glavni spomenici arhitekture, književnosti i svega jesu zapravo hrvatski. Danas prelaze granice, ali jedan dio ljudi je ostao tamo, a i kulturna baština kojeg smo mi dionici mora se proučavati. I velim, duhovna baština i ona jezična baština i pismena baština. Uostalom, govori se u zalud da je to zaljev hrvatskih svetaca. Hrvati koji tamo žive, ali i oni koji čine bokeljsku dijasporu u Hrvatskoj, njeguju kulturnu baštinu Boke. Jedan dio te baštine su i tripunske svečanosti, u sklopu kojih je organizirana promocija knjige Kulturalno pamćenje. Tripunske svečanosti slavljenje je zaštitnika grada Kotora, Kotorske biskupije i Bokeljske mornarice Svetog Tripuna, koje traju od Svečeva blagdana 3.2. pa sve do zadnjeg dana veljače. U Zagrebu ih organizira Hrvatska bratovština Bokeljska mornarica 809 Zagreb. Često se postavlja pitanje što je Bokelj, ko je Bokelj? Po meni Bokelja definiraju dva odnosa. Njegova povezanost sa duhovnim prostorom Boke
i emotivni odnos prema tradiciji. Bokelji u Hrvatskoj organizirani su u 5 bratovština Bokeljske mornarice: Zagrebačkoj, Riječkoj, Splitskoj, Pulskoj i Dubrovačkoj. Iako su udaljeni od svoje Boke, ona s ponosom živi u njima. Na Boku može i mora biti ponosna cijela Hrvatska. Boka je izvor u kojoj bi svaki Hrvat trebao hodočastiti s posebnim pijetetom prema baštini koju taj zaljev čuva. To je naprosto naše kulturno blago kojim se trebamo ponositi. Srca puno svijete, tugo da krene, tvoj blagoslov nosim, ti mi snagu daješ, ja sam.